Pa evo, obrana nam je od samog početka stvarno dobro funkcionirala i utakmica je praktički bila dobivena u obrani. To nije ništa bilo ispod naših očekivanja, nismo ih podcijenili. Još uvijek ostaje žal što nismo prošli u drugi dio i eto, sljedeća utakmica je s Njemačkom. Trebamo sad pobijediti još ove dvije utakmice koje su nam preostale i dokazati da smo trebali zapravo biti u drugom krugu.